Kortikosteroidna terapija je dio liječenja multiple skleroze, no međutim nije nešto što dajemo u trajnoj terapiji. Kortikosteroidna terapija je terapija koja mi možemo reagirati u nekakvim situacijama kada se radi o jasnom relapsu multiple skleroze. Tada se daju za djecu vrlo često u bolničkim uvjetima uz nadzor liječnika. Dakle, kortikosteroidna terapija nije nešto što se daje trajno, a tad kad ju dajemo u smislu e, e, rješavanja, odnosno smirivanja akutnog relapsa, dijete je pod nadzorom liječnika, pratimo nalaze iz krvi. Ono što je bitno za kortikosteroidnu terapiju pratiti nalaze elektrolita, vrijednosti šećera u krvi, tlaka, urina i sl. E, mi svakako znači pratimo sve ove parametre dijete se pregledava svaki dan i ono što je najvažnije je znati uz kortikosteroidnu terapiju da dijete ne smije biti izloženo infektu. S obzirom da kortikosteroidi djeluju na način da snižavaju naš imunitet pa svaka izloženost nekakvom infektu može biti komplikacija.